Ako vjeruješ da je neizvedivo, neizvedivo je. Ako vjeruješ da ne možeš naći pravog partnera, ne možeš ga naći. Ako vjeruješ da si nešto ne možeš priuštiti, ne možeš si priuštiti. Ako vjeruješ da se nećeš iscijeliti, nećeš se iscijeliti. Razumiješ što je uzorak? Sigurna sam. A razumiješ li ovaj? Ako vjeruješ da je nešto izvedivo za tebe, izvedivo je. Ako vjeruješ da ćeš se iscijeliti, iscijelit ćeš se. Ako vjeruješ da si nešto možeš priuštiti, priuštit ćeš si. Ako vjeruješ da ćeš naći pravog partnera, naći ćeš ga. Zapamti, uvijek ti se u životu događa ono u što ti u svojoj nutrini iskreno vjeruješ. Možda je sada došlo vrijeme da konačno otpustiš ta svoja kriva uvjerenja koja su sputavala ta tvoja divna krila i koja ti nisu dala da punom snagom letiš kroz svoj život. To nisu tvoje prave istine, to su neka tvoja kriva uvjerenja. Otpusti to, možeš sve i nitko ti ne može ništa.